Zerina Kećo u nedelju je napustila zadrugu, a za ovo nedeljnog vođu postavila je Marka Đedovića. Osim obaveza koje nosi ova funkcija, vođa ima tu privilegiju da odmara u hotelu daleko doći u ostalih zadrugara. Poznato je da u hotelu mogu da borave samo vođa i omiljena osoba, dok u izolaciji borave potrčci. Đedović je za ovonedene potrčke izabrao Lazara čolica Zolu i Miljanu Kulić. Međutim, Miljana je prekršila pravilo velikog šefa i ušla u hotel. Ona je otvarala sve fioke u ormarićima i zavirivala u svaki čošak prostorije, u potrazi za nečim. Kako nije našla to što joj je bilo potrebno... Resila je da se vrati u belu kuću. Po izlasku iz hotela htela je da dokaže produkciji gledaocima da ništa nije ukrala. Prevrtala je džepove, raskopčavala duksericu, podlizala Brushalter, a onda je konstatovala da nema gačice i da ne može niže da spusti helanke.